10 šokantnih opasnosti od vaping koje trebate znati. Pozdrav, dobrodošli natrag na naš kanal. Danas ćemo govoriti o opasnostima vaping. Vaping je postao trend posljednjih godina zbog različitih razloga. Jedan od glavnih razloga je percepcija da je vaping sigurnija alternativa pušenju tradicionalnih cigareta. Vape olovke i e-cigarete reklamiraju se kao način pomoći ljudima da prestanu pušiti ili kao manje štetna alternativa. Osim toga, raznolikost okusa dostupnih u tekućinama za vape učinila ih je privlačnijim mlađoj publici. Društveni mediji također su odigrali ulogu u promicanju kulture vapinga, a utjecajne osobe i slavne osobe često su viđene kako cipare u svojim objavama i videozapisima. U svakom slučaju, postoje neki ozbiljni rizici povezani s vapingom o kojima ćemo govoriti. Idemo. Ovisnost o vapingu, što trebate znati? Nikotin je tvar koja izaziva jaku ovisnost, a uređaji za vaping često ga sadrže u visokim količinama. Kada se udahne, nikotin stimulira oslobađanje dopamina u mozgu, koji je neurotransmiter koji proizvodi osjećaje zadovoljstva i nagrade. S vremenom se mozak navikava na prisutnost nikotina i potrebno mu je sve više i više da bi proizveo isti učinak. To dovodi do kruga ovisnosti koji može biti vrlo teško prekinuti. Oštećenje pluća i vaping, rizici koje ne možete zanemariti. Vaping je povezan s brojnim ozbiljnim plućnim bolestima, uključujući pluća kokica i respiratorno zatajenje. Pluća kokica uzrokovana su udisanjem diacetila, arome koje se koristi u mnogim e-tekućinama. Kada se udiše, diacetil može izazvati ožiljke i upalu dišnih putova, što dovodi do poteškoća s disanjem. Zatajenje disanja nastaje kada pluća više nisu u stanju opskrbljivati tijelo s dovoljno kisika, što može dovesti do zatajenja organa i smrti. Oba ova stanja mogu uzrokovati kemikalije i tvari koje se nalaze u tekućinama za vaping. Kemikalije u uređajima za vaping, otrovna kombinacija. Tekućine za vaping sadrže brojne kemikalije koje mogu biti otrovne i kancerogene. Na primjer, formaldehid je poznati kancerogen koji može izazvati iritaciju očiju, nosa i grla. Akrolajn je kemikalija koja se koristi u herbicidima i može uzrokovati oštećenje pluća i upalu. Acetaldehid je nusprodukt metabolizma alkohola i može izazvati iritaciju dišnog trakta. Osim ovih tvari, tekućine za vaping također mogu sadržavati teške metale i druge štetne kemikalije koje se mogu udahnuti u pluća. Eksplozivni uređaj za vaping, opasna stvarnost. Poznato je da uređaji za vaping eksplodiraju, uzrokujući ozbiljne ozljede, pa čak i smrt. Ove eksplozije su obično uzrokovane kvarom baterije, pregrijavanjem ili pogreškom korisnika. Kada je baterija prenapunjena ili u kratkom spoju, može osloboditi veliku količinu energije u vrlo kratkom vremenu, što može uzrokovati eksploziju uređaja. U nekim slučajevima eksplozija može uzrokovati opekline, ozljede od šrapnela, pa čak i sljepoću. Negativan utjecaj nikotina na razvoj mozga. Nikotin može imati negativan utjecaj na razvoj mozga kod mladih ljudi. Prefrontalni korteks, koji je odgovoran za donošenje odluka i kontrolu impulsa, još uvijek se razvija tijekom adolescencije. Kada se nikotin unese u mozak tijekom ovog kritičnog razdoblja, može promijeniti razvoj ovog područja, što dovodi do većeg rizika od problema s mentalnim zdravljem i ovisnosti u budućnosti. Vaping i dugoročno zdravlje, nepoznati rizici. Vaping je relativno nov fenomen i još ne znamo kakve dugoročne učinke može imati na naše zdravlje. Kemikalije i tvari koje se nalaze u tekućinama za isparavanje, kao i nusprodukti isparavanja, mogu imati nepoznate dugoročne učinke na naša pluća, srce i druge organe. Iako se vaping općenito smatra manje štetnim od pušenja, još ne znamo puni opseg njegovih utjecaja na zdravlje. Slučajno gutanje, ozbiljna zabrinutost s tekućinama za isparavanje. Tekućine za vaping mogu biti štetne ako se progutaju, a djeca i kućni ljubimci su u opasnosti od slučajnog gutanja. Tekućine za vaping mogu sadržavati visoke razine nikotina, koji može biti otrovan ako se proguta. Osim nikotina, te tekućine mogu sadržavati i druge štetne kemikalije i tvari. Važno je držati tekućine za vaping izvan dohvata djece i kućnih ljubimaca te odmah potražiti liječničku pomoć ako se progutaju. Vaping i zdravlje zuba, što trebate znati?
Vaping je povezan s brojnim zdravstvenim problemima zuba, uključujući bolesti desni, karijes i loš zadah. Tekućine za vaping mogu uzrokovati suha usta, što može dovesti do porasta bakterija i stvaranja plaka. Društveni i emocionalni rizici ovisnosti o vaping. Vaping može dovesti do društvene izolacije, a također može pogoršati tjeskobu i depresiju. Vaping može postati usamljena aktivnost, što dovodi do osjećaja izoliranosti i usamljenosti. Osim toga, nikotin može pogoršati simptome tjeskobe i depresije, što dovodi do negativnog utjecaja na mentalno zdravlje. Financijski trošak vaping, cijena koju si ne možete priuštiti. Vaping može biti skupa navika, s vremenom se povećavaju troškovi uređaja, tekućina i dodataka. Trošak vapinga može biti financijski teret, što dovodi do negativnog utjecaja na vaše cjelokupno financijsko blagostanje. I to je to za naš pregled opasnosti vaping. Ako se vi ili netko koga poznajete bori s ovisnošću o vapingu ili pušenju, potražite pomoć zdravstvenog radnika. Također, važno je širiti glas o opasnostima vaping. Dakle, ako smatrate da je ovaj video informativan i koristan, odvojite trenutak da ga podijelite sa svojim prijateljima i obitelji. Podižući svijest o štetnim učincima vaping, možemo raditi zajedno kako bismo spriječili da što više ljudi postane žrtvama opasnosti. Dakle, pritisnite gumb za dijeljenje i proširimo poruku nadaleko i naširoko. Hvala na gledanju. Ne zaboravite lajkati i pretplatiti se na naš kanal za više savjeta za zdravlje i dobrobit. Vidimo se sljedeći put.